Svi povrtlari se ove godine susreću sa mnogim izazovima, krenuvši od uspješne proizvodnje presadnica, borbe sa oboljenjima na biljkama, najezdom štetnika, pa do uspješnog uzgoja plodova i berbe. Najveći utjecaj na pojavu bolesti pa i štetnika imaju vremenski uslovi i nažalost na to ne možemo previše utjecati. Biljkama je svakako potrebna pravilna njega i prihrana kako bi bile jake i otporne, te su takve biljke spremne da lakše izdrže sve te pojave. Pričali smo o razlozima otpadanja cvjetova paradajza, bolestima, nametnicima. Nekako se čini da baš kada riješimo jedan problem, pojavi se neki drugi. Kod biljaka koje su već formirale plodove i oni su spremni za sazrijevanje, javlja se novo oboljenje, a to je vršna trulež plodova paradajza. U današnjem videu pričati ćemo kakva je to pojava, koji su njeni uzroci i kako ju jednostavno možete spriječiti. Vjerujem da mnogi od vas imate ove i slične probleme u vašem vrtu, pogotovo oni koji su tek početnici i pokušavaju sami uzgojiti vlastite biljke. Pišite nam u komentarima da li i vi imate slične pojave i kako ste ih riješili, jer različite iskustva su uvijek pomoć drugima da lakše riješe probleme kod uzgoja biljaka. Naime, neke pojave dolaze u baš specifičnim uslovima i iz različitih razloga. Baš zato razmjena različitih iskustava može biti od velike pomoći drugim uzgajivačima. A svi koji ste novi na našem kanalu svakako ga zapratite kako bi dobili sve savjete o uzgoju biljaka u pravo vrijeme. A kada se radi o uzgoju svih drugih poljoprivrednih kultura, pogotovo paradajza, najbitnija stavka jeste pravilno održavanje oblika stabljike i prihrana. Biljka koja je prepuna zaperaka, bočnih grana, osjetljivija je naravno na gljivična i druga oboljenja. Također, previše hranjiva troši se na te nepotrebne grane i plodove, čiji rezultat su nekvalitetni i sitni plodovi. Kako bi oni bili krupni i zdravi, potrebno je ukloniti višak, te će tako biljka pravilno rasporediti onu hranu koju uzima iz tla i dati manji broj kvalitetnih plodova. O pravilnom oblikovanju stabljike paradajza naravno imate poseban video i sve potrebne upute, pa ga svakako potražite na našem kanalu. Vršna trulež ploda paradajza kao i drugih plodova na drugim biljkama nije uvjetovana patogenom, već se tu radi o fiziološkom poremećaju. Najčešće on nastaje za vrijeme sušnih razdoblja ili prekomjerne vlage, a glavni uzrok toga jeste nedostatak kalcija. Osim na paradajzu, može se javiti na paprici, patliđanu i dinjama. Simptomi ove pojave se lako mogu zamijeniti sa plamenjačom, tako da budite oprezni i obavezno dobro pregledajte biljke. Kod ove pojave stabljika nema znakova oboljenja kao što je to slučaj kod plamenjače. O pojavi ovog oboljenja također imate detaljan video, pa tamo možete naučiti kako da prepoznate plamenjaču. Vršnu trulež paradajza možete zapaziti neposredno uz vrhove mladih plodova u vidu malih vodenastih zona koje se brzo povećavaju i tamne. Kasnije na mjestu koje je zahvaćeno vršnom truleži nastaju ulegnuća smeđe do crne boje. Na kraju se na odumrlo tkivo nasele saprofitske gljivice, pa se zahvaćena zona ploda osuši. Ova pojava se može pojaviti kod zelenih plodova, ali i kod već sazrelih crvenih plodova. A sada ono glavno pitanje, zašto dolazi do vršne truleži plodova paradajza? Naime, ona nastaje kao posljedica fizioloških poremećaja u usvajanju kalcija. Pojavljuje se na kiselim tlima koja imaju manjak kalcija, kao i kada je njegovo usvajanje iz tla otežano. Takvi uslovi obično nastaju kada je tlo suho, kada nakon suše padnu obilnije padavine
ili kada se prekasno krene sa navodnjavanjem. Korijen usvaja kalcij u vidu vodene otopine i putem žila ga transportira u ostale dijelove biljke. U biljci je on gotovo nepokretan i ne može se premještati iz jednog dijela u drugi. Zbog toga se simptomi njegovog nedostatka pojavljuju na onim najmanjim dijelovima, to jest najmlađim, a to su plodovi u razvoju. Do vršne truleži može doći i zbog oštećenog korijena, jer nije u mogućnosti da opskrbi biljku kalcijem. A to se često događa nekom međurednom kultivacijom, napadom raznih štetnika, kao i biljnim bolestima. A do ovog poremećaja najčešće dolazi u uslovima dužeg sunčanog razdoblja, kada se većina vodenog tijela s kalcijem kroz biljku usmjerava prema listovima. Tako da do plodova ne dolazi dovoljna količina ovog hranjivog elementa, što sprečava razvoj stanica i uvjetuje odumiranje tkiva. Preobilna gnojidba dušikom utječe na vegetativni rast, te stvaranje bujne lisne mase koja ima veliku transpiracijsku površinu, pa tako listovi imaju pojačanu akumulaciju kalcija na račun plodova. Tla koja imaju nizak pH, odnosno koja su kisela, imaju problem sa nedostupnošću kalcija. Stoga je važno napraviti analizu tla prije sadnje biljaka. Analiza će vam dati detaljne informacije koliko kojih elemenata imate u tlu, pa ćete moći tačno odrediti količinu hranjiva koju trebate dodati. A sada ono zadnje pitanje. Šta možete učiniti kako bi izbjegli vršnu trulež plodova paradajza? Mi smo se u ovom slučaju odlučili za korištenje sredstva pod nazivom Vital Power Calcio. To je specijalizirano tekuće gnojivo sa kalcijem, aminokiselinama i borom za folijarnu primjenu, fertigaciju i pripremu hranjivih otopina. Ovo je gnojivo na bazi kalcija kompleksiranim sa L-aminokiselinama. Aminokiseline djeluju kao nosač te osiguravaju brzo i učinkovito usvajanje u biljku. Kalcij se olakšano transportira kroz biljku do plodova i tkiva koji ga trebaju. Omogućuje pravilan omjer dušika i kalcija u biljnom tkivu. Njegova jedinstvena formula sa kiselim pH u potpunosti osigurava dostupnost kalcija. Koristi se u omjeru od 30 ml na 10 litara vode. Možete da sa ovom otopinom zalijete svaku biljku pojedinačno, a isto tako pripremljeno možete koristiti kao folijarnu prihranu, to jest preko lista. Na taj način ćete biti sigurni da ga je biljka kvalitetno usvojila i da će biti pravilno raspoređen. Na tržištu naravno postoje razna prirodna mineralna sredstva poput kalcita i slično kojima možete biljke prihranjivati, a za uzgoj na manjim površinama možete pripremiti sredstvo od ljuske jaja, čiji recept imate na našem kanalu. Recept sadrži upute kako pripremiti kalcij na prirodan način koji će biljke vrlo lako usvojiti. Važna i glavna mjera kako bi izbjegli pojavu vršne truleži plodova jeste da izbjegavate uslove koji pogoduju pojavi vršne truleži, jer ju je jedino tako moguće spriječiti. Važno je redovno i pravilno zalijevanje, a poljoprivrednici često rade jednu veliku pogrešku. Naime, te kada primijete ovu pojavu, krenu dodavati kalcij u tlo bez obzira da li je to potrebno ili nije. Time bespotrebno troše novac, a tlo postaje prezasićeno ovim elementom. Naime, kod visokih temperatura koje se u proizvodnji paradajza svakako očekuju, bitna je folijarna prihrana, to jest prihrana kalcijem preko lista.
Primjena gnojiva koja sadrže kalcij kroz tlo, nakon što se uoče simptomi vršne truleži, male je učinkovitosti. Naime, važna je njena preventivna primjena, odnosno prije nego nastupe sami simptomi, a to se obično radi kada su se plodovi prve etaže krenuli razvijati. Najbolja je, kao što sam rekla, folijarna prihrana koja ima brže djelovanje, ali i ona se mora odraditi na vrijeme, to jest preventivno. Ovom poremećaju pridonosi duže razdoblje visokih temperatura pa i same ožegotine od sunca, no u proizvodnji na otvorenom teško je zaštititi biljke, dok se kod zaštićenih prostora može provesti zasjena. Vršna trulež se u većini slučajeva pojavljuje zbog suše ili previše vlage, i to ne zato što biljkama nedostaje kalcija, nego jer ga zbog navedenih razloga ne može usvojiti. Upravo zato se kalcij dodaje odmah kada se cvijet pa i plod krenu razvijati, kako bi ga biljka na vrijeme usvojila i opskrbila sve svoje dijelove. Prilikom zalijevanja kalcij se daje biljkama kako bi tlo bilo dovoljno opskrbljeno, ali je svakako neophodna i folijarna prihrana jer će tada biljka da ga bolje usvoji i kvalitetno da ga iskoristi. Kalcij je pored ove svrhe zadužen i za čvrstoću plodova, a biljka će tada lakše da usvaja i ostale elemente koji su potrebni da bi plodovi bili krupni i zdravi.